Hvala lijepo predsjedniče. Poštovani ministre, govorili ste da su prepoznata uska grla na terenu u provedbi dosadašnjeg zakona i da ustvari ovim zakonom ćete zaobići te probleme, dakle problem legalizacije imovinsko-pravnih odnosa, problem javne nabave i to je dobro. Ono što mene brine je da se do sad nije prepoznalo da su i poljoprivredna obiteljska gospodarstva također poslovni subjekti, jer vi ovdje predviđate obnovu poslovnih zgrada, ali na taj način ne tretirate poljoprivrednike. 2064 poljoprivrednih gospodarstava stradalo je na području Banovine u potresu. Upućujete ih da rješavaju problem preko mjera ruralnih razvoja za koje se od njih traži da imaju vlastiti novac koji trebaju uložiti. Ako je neko izgubio kuću, štalu, traktor, stoku, on nema vlastitog novca, a poznato je da banke u Hrvatskoj baš i nisu tako socijalno osjetljive da će im dati novac na izvolite. Mene zanima, hoće li vlada u ovom zakonu prepoznat poljoprivrednike kao poslovni subjekti i dati mogućnost obnove ili će naći model kako im dati predfinanciranje da iskoriste sredstva iz ruralnog razvoja? Izvolite odgovor. Hvala poštovani predsjedniče. Pa evo, ja mogu u velikoj većini ovdje izrečenog u pitanju ili konstataciji podržati i ono što je činjenica, paralelno sa izradom ovih izmjena i dopuna zakona, tri resora rade na strategiji gospodarske revitalizacije potresom pogođenog prostora. Dakle, ne samo isključivo Sisačko-moslavačke županije, već i dijelova Karlovačke i dijelova Zagrebačke županije. U njima jedno posebno poglavlje je poljoprivreda. Dakle, ove mjere koje su trenutno na snazi i financijski izvori koji se osiguravaju su privremeno zbrinjavanje, odnosno sad već sanacija i vraćanje one poljoprivredne djelatnosti koja je u tom području i na to, u to vrijeme potresa u određenom intenzitetu bila zamijećena, a i ovaj zakon u jednom članku jasno kaže, vlada može posebnim odlukama u određene sektorske politike, a izvorište su izvori financiranja koji daju potporu i financiraju provedbu ovog zakona.